jako bitna utakmica za nas. Želimo se pokazati u lijepom izdanju ovdje u prvoj utakmici sezone. Pozivam navijače da dođu u što većem broju. Mislim da ono što smo prikazali tijekom priprema ukazuje na to da bi mogli igrati lijepu košarku ove sezone, atraktivno, jel, sa puno trke. Energije imamo dovolj, borbeni smo dovolj, mislim da je uključena naša glava. Se pravo, da bomo igrali pametno, da bomo vidjeli kje možemo napadati in da se bomo držali teh na svijetu kad nam bi dali naši treneri. No. Tako da oni sigurno poznaju nasprotnika velik boš kakor mi, sami igravci, ker se tudi veliko bolj pripravljajo, gledajo tekme, daju nam na svijete.